Da li je ispravno podizanje ruku više puta u namazu osim početnog tebira? I drugo pitanje, da li je ispravno zikriti nakon farza ili nakon što klanjamo i sunnete? To je da klanja da zikrimo i nakon farza i nakon sunneta. Kada u pitanju dizanje ruku odgovorili smo sigurno više puta na to pitanje, da vjerodosti na dis potvrđuju da Allah poslanik ali se letu selam nekoliko puta dizao ruke u namazu prilikom početnog tekbira, prilikom odlaska na ruku. Kada bi završio sa kirajetom, opet bi podizao ruke, odlazio bi na ruku. Kada bi se vraćao sa ruku, a ponovo bi dizao ruke, i kada bi sa sjedinje na drugom rekeatu ustajeo na treći rekat ponovo bi dizao ruke. To su znači četiri situacije i četiri mjesta u namazu gdje čovjek od sunneta i pohvalno da diže ruke. O tome govori hadisi zabilježeni u Buhari i Muslimu. Da li zikriti, znači ono što je potrebno, da mi rastavimo farze od sunneta koji dolazi nakon farza. Mi ćemo sazikriti tada. Da li ćemo mi nakon sunneta još nešto zikriti? To je što bi rekao neka naša dobrovoljna stvar, ali je bitno da mi sazikrimo kada klanjamo farze. Nakon koji dolazi sunneti, napravit ćemo pauzu, odzikrićemo ćemo ono što treba da se odzikri eh, ajetul kursi, 33 puta subhanallah, elhamdulillah, Allahu ekber. Nakon toga klanjamo sunnete. Da li ćemo mi nakon tih sunnete opet nešto zikriti? Generalno nema smetnji. Generalno nema smetnji.